دريشة من فيجي. Joj, kak ja volim ovu pjesmu, e. A ti? Meni samo pjevač antipatičan, malo. A dobra, ali pjesma je dobra, ne, možeš priznati. Ja ne čujem zakon. Kad si me na laž, kad u srce pogledam, s njim te ugledam. Bravo, ajmo! Uđeš u moj zagrljaj, ko svoje odaje, ali te dobro poznaje. Pa bolje pjeva od mene ovu stvar, e. Lešo se, bolje. Ti nisi to, Danči Kranjec. Moja dužna si ljubavi za dva života draga, što je puklo ti ovdje si do vraga. Dužna si mi bare šaku osmjeha i neba. Dužna si nam sad ne treba, samo da ti dobro si mi. Ludi sad! Nisam ljud ni povrijeđen, uspio sam dušu slijediti, al ću biti pobjeđen, ti ćeš me pobjediti. Ljubavi za dva života draga, što je puklo ti Majko moja, šta si ti učinio ovdje na ovom stage-u, Žak dragi. Preoduševljen sam, bravo, Danči, tak se to dela. Hvala. I konačno si se vratio. Onaj duel si prošao za dlačicu, znaš, to smo već pričali. Pozdravljamo tvog kolegu Brunu Bamfića i Veliku Goricu. Bruno, znaš da je prošao za dlaku, tako da sad se tek iskupio za to. Bio si dužan. Bio si mi dužan. Ja sam sad na platu. Više niz dužan. Odlično. Nemam nikakvu zamjerku. Otpjevao si ovu pjesmu bolje od mene. Tako da evo, ja ti ju poklanjam. Pjevaju, evo, dalje. Opa, bato. U ovom trenutku došlo je vrijeme. Može, da. Ja sam spremna. Glasate! Tonči. Pet. Opa. Bravo! Jej! Bravo! Grašo. Pet. Wow! Nina. Dva. Šalim se. Pet. Andrea. Pet. Da! Hvala vam, Andrea. I Žak. Očekivano, očekivano. Pet i zasluženo pet. Hvala vam svima. Ma to je! Standing ovation! Imamo 25 bodova. 5-0. Imamo prvog kandidata. Stidem ti, dragi, od srca. Prošao je 5-0. Reci mi. Hop, hop, hop. Možeš. Koliko si prošao? Koliko si prošao? 25! 5-0! Bravo! Pohvala ravnateljice. Ažak. Znaš kaj, Simpa je i sjajno pjeva i talentiran je. Sjajan je, dečko. Ali još uvijek ne vjeruje sam sebi da je tak dobar. Više vjerujemo svi mi, evo, pokazali smo. Bravo! Svaka čast će vas to postati. Bravo!
Svaka čast. Hoćemo se ljubiti. Asturijos. Znači dobro bodrite onda. Savršeno. Super. Super. Ti si Žakov nasljednik. Jedan puno pa možda zbog toga. Joj.